Zvijer pokušava pritisnuti trenera ispod vode. SeaWorld pažljivo prati kita ubojicu optuženog za ubojstvo trenera. Svijet treniranja orki oduvijek je izazivao strahopoštovanje i divljenje, sve dok jedan kobni trenutak nije razbio tu iluziju. Trener se bori za život dok ga ubojiti kit vuče pod vodom. Ostanite s nama dok otkrivamo jezive detalje posljednjeg nastupa trenerice orki. Tragična smrt trenerke Dawn Branshaw u SeaWorld. 24. veljače 2010. godine Dawn Branshaw, 40-godišnja iskusna trenerica u SeaWorldu u Orlandu, tragično je izgubila život tijekom nastupa s Tilikumom, mužjakom orke teškim 5443 kg. Tilikum, poznat po svojoj golemosti i snazi, imao je povijest agresivnog ponašanja te je ranije bio uključen u nekoliko incidenata. Tijekom nastupa Dawn je komunicirala s Tilikumom, koji je u tom trenutku bio razigran. No, kako je predstava odmicala, Tilikum ju je iznenada zgrabio za kosu i povukao u vodu. Publika je s užasom gledala kako se Dawn bori, ali Tilikumov stisak bio je prejak. Unatoč pokušajima spašavanja, Dawn se utopila. Taj je događaj ukazao na opasnosti rada s orkami u zatočeništvu, osobito onima s poviješću agresije, te je potaknuo važna etička pitanja o držanju ovih moćnih životinja u zatočeništvu. Trener Alexis Martinez i smrtonosni susret s orkom Keom. 24. srpnja 2009. godine Alexis Martinez, 29-godišnji trener u Loro Parku na Tenerifima u Španjolskoj, tragično je izgubio život nakon što ga je napao Keo, mužjak orke. Alexis je godinama radio s Keom, razvijajući odnos povjerenja. Međutim, toga dana, tijekom probe za božićnu predstavu, nešto je pošlo po zlu. Keo, koji se tijekom sesije ponašao nepredvidivo, iznenada je napao Alexisa. Snažno ga je gurnuo na dno bazena koristeći rostrum da ga prikliješti. Unatoč pokušajima reanimacije, Alexis je podlegao teškim unutarnjim ozljedama koje mu je Keo nanio. Keovo ponašanje već je ranije zabrinjavalo neke trenere, a ovaj tragičan događaj dodatno je produbio zabrinutost zbog smrtonosnih incidenata s orkama u zatočeništvu. Smrtonosni napad orke kasatke na trenera Kena Petersa. 29. studenoga 2006. godine u SeaWorldu u San Diegu, trener Ken Peters doživio je zastrašujući i smrtonosan susret s kasatkom, ženkom orke staro 27 godina. Kasatka, poznata po snažnoj povezanosti s trenerima, imala je povijest agresije i već je jednom napala Petersa. Tijekom večernje predstave, kasatka je uhvatila Kena za nogu i odvukla ga na dno bazena. Gotovo 10 minuta držala ga je pod vodom, unatoč naporima drugih trenera da interveniranju. Situacija je postajala sve ozbiljnija, a kasatka je pokušavala slijediti Kena dok se on borio za bijeg. Napokon, nakon onoga što se činilo kao vječnost, pustila ga je, ali šteta je već bila učinjena. Ken je zadobio smrtonosne ozljede, a incident je još jednom pokazao koliko može biti opasno raditi s divljim životinjama, čak i onima s kojima treneri imaju uspostavljenu vezu. Neptun i njegova trenerica Maris. Blue Horizon Oceanic Park, smješten u sunčanom San Diegu u Kaliforniji, nekoć je bio nezaobilazna destinacija za sve ljubitelje morskog svijeta. Njegove predstave s orkama bile su legendarne, iz tjedna u tjedan oduševljavajući publiku. Park je imao impresivne akvarije, uzbudljive susrete s dupinima i živopisan izložbeni prostor s koraljnim grebenima. No srce tog vodenog čuda bio je Neptun, golemi mužjak orke, dugačak 6 metara i težak 4535 kg. Njegove predstave bile su vrhunac posjeta, privlačeći tisuće posjetitelja i znatno pridonoseći uspjehu Blue Horizona. Neptunovi nastupi bili su zadivljujući, održavali su se 6 puta tjedno i uvijek su izazivali divljenje publike. Ipak, iza kulisa stvari nisu bile tako blistave. Treneri su počeli primjećivati zabrinjavajuće znakove agresije kod Neptuna. Snažno je udarao repom o zidove bazena i povremeno odbijao slijediti naredbe.
Unatoč sve većim brigama, uprava Blue Horizona inzistirala je da se predstave nastave, stavljajući profit ispred Neptunove dobrobiti i sigurnosti. Među predanim trenerima bila je i 27-godišnja Maris Ellington, morska biologinja koja je još od djetinjstva na surovim obalama Oregona razvila strast prema morskom životu. Nakon što je stekla diplomu, pridružila se Blue Horizonu i ubrzo postala glavna trenerica Neptuna. Maris je bila ponosna na vezu koju je razvila s njim i odbacivala je upozorenja ostalih trenera o njegovom agresivnom ponašanju, uvjerena u svoju sposobnost da ga kontrolira. No nisu svi dijelili njezin optimizam. Jedan iskusni trener, duboko zabrinut zbog sve veće Neptunove agresije i izolacije, već je ranije upozoravao da bi ga trebalo povući iz nastupa ili barem ukloniti s pozornice. Uprava, međutim, nije htjela ni čuti za takvu ideju, nesklona odreći se svoje glavne atrakcije. Frustriran i nesposoban ugroziti sigurnost, trener je dao otkaz u znak protesta. No posljedice tog nemara uskoro će izaći na vidjelo. Do popodnevnog nastupa Maris je već ranije toga dana odradila jednu predstavu. Amfiteatar je ponovno bio prepun obitelji i djece željnih vidjeti Neptunovu izvedbu. Unatoč njegovom nedavnom nestabilnom ponašanju, Maris je bila samo uvjerena. Uvjeravala je kolege, čak tvrdila da je Neptun toga dana dobre volje. Prije početka nastupa, treneri su još jednom prošli sigurnosne protokole i znakove. Energija u amfiteatru bila je gotovo opipljiva dok je Neptun ulazio u bazen, njegovo golemo tijelo s lakoćom je paralo vodu. Predstava je počela glatko, Neptun je slijedio Marisine naredbe, a publika je pljeskala oduševljeno. Na trenutak se činilo da je sve u redu. Neptun je bio svoj veličanstveni ja, no kako se približavao završetak, sve se promijenilo. Počela je dugo očekivana sinkronizirana plovidba Maris i Neptuna. Maris je ušla u vodu, a Neptun je počeo kružiti oko nje. Dala mu je znak da izroni uz nju i na trenutak se činilo da će poslušati. Ali odjednom Neptun je promijenio smjer. Ni od kuda nasrnuo je na Maris, zarinuvši svoje moćne čeljusti u njezin torzo. Od siline udarca odletjela je prema površini i nakratko izronila, čuvši prestravljene krikove publike prije nego što ju je Neptun ponovno povukao pod vodu. Tekoa i njegova trenerica Klaudija. Lauro Park, smješten uz zadivljujuću obalu Puerto de la Cruza na Tenerifima, postao je poznato utočište za ljubitelje divljih životinja iz cijelog svijeta. S više od 100.000 četvornih metara bujne vegetacije bio je dom nevjerojatnoj raznolikosti vrsta i svake godine privlačio milijune posjetitelja. Izvorno osnovan kao utočište za papige, park je ubrzo proširio svoj program te uključio dupine, pingvine i, najvažnije, orke. Među glavnim atrakcijama parka nalazila se izložba Orca Ocean, gdje su te veličanstvene životinje izvodile zapanjujuće nastupe, pokazujući svoju snagu, inteligenciju i ljepotu. No, iza očaravajućih nastupa stvari su počele izmicati kontroli. Tekoa, 6-godišnji sin Tilikuma, bio je jedna od najvećih zvijezda parka. S više od 1469 kg, Tekoina golema veličina i snaga učinili su ga miljenikom publike. Međutim, njegova priča bila je daleko složenija. Iako su orke inteligentne i sposobne za dresuru, one su i dalje divlje životinje, vođene nepredvidivim instinktima i emocijama. Tekoa je u prošlosti pokazivao znakove agresije, ali ti su incidenti smatrani bezazlenima, sve do jednog kobnog dana. Tekoin rani život bio je buran. Ubrzo nakon rođenja odvojen je od svoje majke Time, koja je prema njemu uvijek bila agresivna. Vjerovalo se da takvo ponašanje proizlazi iz Timinog vlastitog traumatičnog iskustva, uključujući i smrt njezinog mladunca, kojeg je usmrtila njezina vlastita majka, Gudrin. Tekov je odgojila Kajla, iskusnija ženka orke, a često je bio uparen sa svojim polubratom Tuirom. Godine 2004. Tekoa i Tuir premješteni su u SeaWorld San Antonio,
a kasnije je Tekoa prebačen u Loro Park. Svaka selidba dodavala je još jedan sloj njegovoj problematičnoj prošlosti. Njegovi agresivni sukobi s drugim orkama ostavili su ožiljke i fizičke i emocionalne. Unatoč svemu, Tekoa je izrastao u snažnu, ali nepredvidivu životinju, oblikovanu surovošću prošlosti koja će ga na kraju sustići. Jedna od Tekoinih trenerica bila je Claudia Volhard, 29-godišnja morska biologinja iz Winheima u Njemačkoj. Zaljubljena u morski svijet još od djetinjstva, Claudia je godinama radila kako bi stekla povjerenje orki. Kao jedina žena trenerica orki u Europi u to vrijeme, njezina povezanost s tim veličanstvenim životinjama bila je bez premca. Tijekom naizgled rutinske trening sesije, Claudia se pripremala za rad s Tekoom. U zraku se osjećala napetost, no Claudia je uvjeravala svoj tim da je Tekoa dobro raspoložen. Sesija je bila jednostavna. Tekoa je trebao njuškati njezina stopala dok plivaju zajedno. Claudia je stajala na rubu bazena, promatrajući kako Tekoa klizi prema njoj, a njegova leđna peraja para površinu vode. U početku se činilo da je sve u redu, ali onda se nešto činilo pogrešno. Bez upozorenja, Tekoa je nasrnuo na Claudiju, udarivši je u prsa silinom, koja je prožela njezino tijelo šokom. Udarcem joj je izbacio zrak iz pluća, a ona je nasilno odbačena u vodu. Prije nego što je stigla reagirati, Tekoa je ponovno udario, njegovo golemo tijelo sudarilo se s njezinim zastrašujućom snagom. Claudia se borila, ali Tekoina snaga bila je prevelika. Povukao ju je duboko pod vodu, 12 metara ispod površine. Zubi su mu okrznuli njezinu ruku dok ju je vukao još dublje. Pritisak vode činio je disanje gotovo nemogućim, a bol od ozljeda sve se više pojačavala. Kako se Tekoin stisak pojačavao, Claudijin vid je počeo bljedjeti i baš kad se činilo da je bijeg nemoguć, on ju je pustio. Jednim posljednjim trzajem Tekoa je iznio oboje natrag na površinu. Hvatajući zrak, Claudia se borila ostati pri svijesti, ali bol je bila nepodnošljiva. Njezine kolege, koji su sve promatrali s užasom, potrčali su joj u pomoć, izvukli je iz vode i udaljili od Tekoe. Trener Alexis Martinez. Alexis Martinez, 29-godišnji trener, radio je s predanošću u morskom parku na Tenerifima u Španjolskoj od 2004. Tijekom godina razvio je duboku povezanost sa životinjama, osobito s orkami s kojima je svakodnevno surađivao. 24. srpnja 2009. tijekom probe božićne predstave dogodila se tragedija. Alexisa je brutalno napao Keo, mužjak orke, u događaju koji će zauvijek ostati upamćen kao jedan od najmračnijih dana parka. Tog kobnog dana Alexis se pripremao za blagdanski nastup provodeći trening s Keom. U početku orka je mirno izronila pokraj Alexisa, što ga je navelo da pomisli kako sve ide po planu. Ipak, nešto nije bilo u redu. Promatrači su primijetili da se Keo postavio između Alexisa i pozornice, gotovo kao da mu blokira put. Unatoč tom neobičnom ponašanju, Alexis je ostao smiren, čekajući da se orka primiri. Dao je signal za poziv na pozornicu, koristeći podvodni ton, na što je Keo predvidivo reagirao i zaplivao prema pozornici, gdje ga je čekao drugi trener, Brian. Kad je Keo stigao do pozornice, Brian je dao znak Alexisu da otpliva prema drugom predviđenom mjestu u bazenu. Dok je Alexis počeo plivati koristeći tehniku veslanja kroz vodu, Keovo se ponašanje ponovno promijenilo. Orka se počela nagnuti prema Alexisu, krećući se suptilno, ali sve više uznemirujuće. Brian, osjetivši da nešto nije u redu, pokušao je ponovno usmjeriti Keovu pažnju tako što mu je dao signal dlanom, što je bio znak za kontrolu. No Keo je ignorirao naredbu i krenuo prema Alexisu. U djeliću sekunde situacija je eskalirala u nasilje. Keo je upotrijebio svoj rostrum, prednji dio glave, kako bi silovito gurnuo Alexisa na dno bazena.
Napad je bio trenutan i brutalan, nanijevši Aleksisu teške unutarnje ozljede, osobito u predjelu prsa. Nažalost, Aleksis je podlegao tim ozljedama, a uzrok smrti bila je masivna unutarnja krvarenja. Park, šokiran događajem, pokušavao se nositi s posljedicama. Događaj je potresao sve koji su poznavali Aleksisa i u prvi plan stavio opasnosti s kojima se treneri suočavaju radeći s orkama u zatočeništvu. Zaposlenik SeaWorlda kasnije je podnio izvještaj o incidentu, opisujući sve što se dogodilo. Prema izvještaju, Keo tijekom treninga nije reagirao na nekoliko važnih signala, što je bio znak upozorenja koji je zanemaren. U početku je Park opisao Aleksisovu smrt kao nesreću, tvrdeći da na njegovom tijelu nije bilo znakova nasilne traume. Incident su predstavili kao nesretan slučaj bez ičeg neuobičajenog u vezi sa smrću. No, nakon obdukcije, prava priroda Aleksisovih ozljeda izašla je na vidjelo. Rezultati su pokazali da je Aleksis pretrpio katastrofalna oštećenja tijekom napada orke. Rebra su mu bila smrskana uslijed snažnog pritiska, što je izazvalo teška unutarnja oštećenja. Obdukcija je također otkrila tragove ugriza na njegovom tijelu, što je ukazivalo na to da ga je Keo ugrizao tijekom incidenta. Ovi su nalazi opovrgnuli početne izjave Parka, pokazujući da je ozbiljnost napada bila umanjena kako bi se izbjegla negativna reakcija javnosti. Ova tragična nesreća nije bila izoliran slučaj. Diljem svijeta zabilježeno je oko 40 drugih slučajeva u kojima su orke pokazale agresivnost i negativno reagirale na zatočeništvo, naglašavajući koliko može biti opasno držati ove moćne životinje u zatočenju. Ženka, orke, šuka. U srpnju 2012. godine u Six Flags Discovery Kingdomu dogodio se uznemirujući incident u kojem je sudjelovala šuka, ženka orke koja je bila u uzgojnom programu na posudbi iz Marineland parka u Francuskoj. Tijekom nastupa šuka je neočekivano iskočila iz vode i odbacila svog trenera nekoliko metara unaprijed. Ovo iznenadno i agresivno ponašanje sve je potpuno zateklo. No šuka se nije zaustavila na tome. Više je puta nasrnula na trenera, vukući ga u vodu. Šokantnu scenu snimio je član publike, a snimka je ubrzo izazvala ozbiljnu zabrinutost. Mnogi kritičari morskih parkova nagađali su da je šukino ponašanje proizašlo iz njezine izolacije. Prije ovog događaja šuka je imala društvo, Merlina, dupina iz vrste dobrih dupina. Međutim, Merlin je prebačen u drugi dio parka, ostavljajući šuku samu. Stručnjaci i aktivisti za prava životinja vjeruju da je upravo odsustvo njezinog pratioca pridonijelo šukinoj frustraciji i agresiji. Orke su poznate kao izrazito društvene životinje koje često stvaraju snažne veze unutar svoje skupine. Nakon incidenta, šuka je premještena u SeaWorld San Diego, ali šteta je već bila učinjena, pokrenuvši dodatne rasprave o dobrobiti životinja u zatočeništvu. Trenerica Annette Ekis i orka Shamu. 20. travnja 1971. godine Annette Ekis, tajnica u SeaWorldu, našla se usred opasnog marketinškog trika u kojem je sudjelovala glavna atrakcija parka, 10-godišnja ženka orke po imenu Shamu. Trik je bio osmišljen kako bi privukao pozornost na parku San Diego u Kaliforniji, a Ekis je potaknuta da tijekom nastupa jaše na Shamuinim leđima. U početku je sve išlo glatko, a publika je bila oduševljena prizorom. No kako se vožnja bližila kraju, dogodila se katastrofa. Bez upozorenja, Shamu je silovito zbacila Ekis s leđa. Dok je padala u vodu, orka joj je zgrabila nogu i počela je gurati po bazenu. Situacija je brzo postala opasna po život, jer se Ekis našla zarobljena u orkinom stisku. Treneri koji su sve promatrali s ruba bazena odmah su reagirali. Pokušali su izvući Ekis, no Shamu nije popuštala. Snažne čeljusti orke čvrsto su stezale njezinu nogu, zbog čega joj nitko nije mogao prići. U očaju treneri nisu imali izbora nego koristiti metalnu šipku kako bi otvorili orkina usta i oslobodili Ekis. Kada su je izvukli iz vode, odmah su je prenijeli na nosilima. Ozljede su bile teške.
Ekis je trebala 25 šavova kako bi se zatvorile duboke rane na nozi koje je prouzročio orkin ugriz. Nakon incidenta, Ekis je podigla tužbu protiv SeaWorlda zbog zadobivenih ozljeda. No unatoč ozbiljnosti događaja, sud je kasnije ukinuo financijsku naknadu koja joj je prethodno bila dodijeljena, ostavivši je bez očekivanog obeštećenja. Ken Peters i kasatka. 29. studenoga 2006. godine SeaWorld San Diego postao je poprište zastrašujućeg incidenta. Kasatka, jedna od 7 orki u parku, zgrabila je svog trenera Kena Petersa za nogu tijekom večernjeg nastupa na stadionu Shamu. S nevjerojatnom snagom, kasatka je više puta povukla Petersa na dno bazena, dok je publika u šoku promatrala kako se odvija zastrašujuća scena. Gotovo 9 dugih minuta kasatka je držala Petersa pod vodom, njezina snaga činila je svaki pokušaj bijega gotovo nemogućim. Napokon, nakon onoga što se činilo kao vječnost, kasatka ga je pustila, dopuštajući mu da otpliva i izmakne njezinom stisku. No čak i nakon što ga je pustila, kasatka nije stala. Nastavila je pratiti Petersa dok se pokušavao udaljiti, a čak je pokušala prijeći mrežastu barijeru kako bi ga ponovno dohvatila. Ovaj šokantan incident nije bio prvi kasatkin napad na Kena Petersa. Zapravo, to je bio drugi dokumentirani slučaj njezine agresije prema istom treneru. Događaj je ubrzo postao jedna od najzapaženijih epizoda u povijesti SeaWorlda. S vremenom, kasatkino ponašanje donijelo joj je reputaciju jednako agresivne kao što je bio Tikum, jedna od najopasnijih orki u zatočeništvu. Postajalo je sve jasnije da je priroda zatočenih životinja, koliko god bile moćne i inteligentne, nepredvidiva, osobito u neprirodnim uvjetima. Zaključak se nametnuo sam po sebi. Divljina pripada samo divljini. Što vi mislite o ovim tragičnim incidentima? Javite nam u komentarima, a ako vam je ovaj video otvorio oči, ne zaboravite ga lajkati, pretplatiti se i uključiti zvonce za još intenzivnih i potresnih priča. Ostanite s nama dok nastavljamo razotkrivati mračnu stranu svijeta treniranja životinja.